Samo Međugorje je trajni Božić u Betlehemu, kamo mnogi ljudi kao pastiri hitaju, kako bi otkrili Mariju s Isusom, kako bi iskusili mir i pjevajući opet se vratili kući, živeći mir i ispunjeni željom da ga predaju drugima. Poruku mira ovoga Božića želimo donijeti u vaše domove koncertom koji je Božićni dar Župe Međugorje gledateljima Laudato televizije. Svima hvaljen Isus i Marija. A priznaćete, radost Božića najlakše nam je izraziti kroz pjesmu. U bogatu riznicu božićnih pjesama naš je narod kroz duga stoljeća utkao svoju ljubav i vjeru, svoju pripadnost Bogu i crkvi. Najljepše božićne pjesme izvest će nam glazbenici koji djeluju u Župi Međugorje i svi oni pjesmom poručuju: na dobro vam došao Božić i sveto porođenje Isusovo. Naše nijedi.
razgovora dati. Došli smo vas pozdraviti i s vama se veseliti. O imanu mladolito, mladolito, stanovito, mladolito. Dobra večer, Bogda, vrime ju je zvati, a i našoj Ani razgovora dati. A ti, Ane, ne budi na, ustani se sa komina. I donesi bocu vina, nemoj vodna, nego cila. Na mi vrata otvorite našu želju i ispunite. Ko kuće je vrila. Prvi uja, drugi vina, treći Božjega mira. Sinove ženija, čeri udava, Bog ti dava sa svih strana. Bog ti dava sa svih strana, Bog ti dava sa svih strana. Svim na zemlji mir,
samo ljubav koju možemo naučiti od Marije može nas dobro pripremiti za Božić, za prihvaćanje Isusa koji je odlučio biti s nama. A On može biti s nama samo ako ljubimo. Marija želi da dopustimo Bogu da stanuje u našim srcima i u našim obiteljima. I u tome se ostvaruje smisao Božića. Da krenemo s Bogom u svakodnevni život. Da s njime svaku žalost pretvaramo u radost. Svako beznađe u nadu. Svaki strah i tjeskobu u sigurnost. Opet nam se Marija nudi kao majka i učiteljica. Poziva nas da gledamo u nju i učimo novo, božićno, a to znači čovjekoljubno ponašanje. Božićna radost, dakle, mora poteći iznutra, iz susreta s Bogom. Kad tako doživimo Božić, to će biti znak i rasta u svetosti. Prostim rodio se Bog koji ste.
Božić je. Radost zahvaća svako srce. To je blagdan kada se srca lakše otvaraju Bogu te jedna drugima. Zagrijana srca za Božić postaju još žarča, a mnoga hladna srca postaju toplija. Bog dolazi među ljude kao dijete, od jednostavne majke. I to je razlog promjenama u ponašanju ljudi, koje ponekad, nažalost, vrlo kratko traju. Marija moli da se Bog u nama očituje, da ga primimo s ljubavlju kao što nam ga ona nudi. I to za Božić nije teško. Radije se i lakše moli, a molitva postaje zaista susret s Bogom. Međutim, Božić nije samo za jedan dan. Bog je postao pristupačan jer je dijete. Postao je shvatljiv jer je jednostavan. Prihvatljiv jer prihvaća. Bog postaje život i put, svjetlo i istina. Zato se treba s velikom radošću i ozbiljnošću odlučiti za njega i slušati ga. Napuni
Događaj Božića je milost i neizmjerni poklon. To je velika tajna Božje ljubavi koja se krije u bespomoćnosti djeteta. Neizmjeren dar Međugorju jest i imenovanje nadbiskupa Henrika Hozera apostolskim vizitatorom s posebnom ulogom za župu Međugorje. I on zajedno s nama dijeli radost Božića. Dragi župljani župe Međugorje, dragi hodočasnici i svi ljudi dobre vole. Evanđelist Luka je zapisao: čim anđeli otidoše od njih na nebo, pastiri stanu potikati jedni druge. Hajdemo dakle do Betlejema. Pogledajmo što se to dogodilo, događaj koji nam obznani Gospodin. I pohite te pronađu Mariju, Josipa i novorođence gdje leže u jaslama. Od srca želim da vam ovaj Božić bude milosni događaj kada ćete i vi s radošću pohitjeti u crkvu, otvoriti srce novorođenom Isusu i dopustiti mu da se rodi u vama. Isto tako želim da vas na ovaj Božić ljubav prema malenom Isusu potakne da krenete prema svojim bližnjima, kako bi i oni u susretu s vama doživjeli Božić. Na dobro vam došao Božić i sveto porođenje Isusovo. Božić je radostan događaj koji se može i treba svakodnevno događati. Svaki put naime, kad u nama umire zlo i grijeh, kad to čupamo iz srca, Bog se može rađati i stanovati u nama. A to je opet Božić. Bez unutarnje slobode ne može biti Božića za pojedinca. Sloboda nas oslobađa za susrete s drugima, da ih vidimo i da ih djelima ljubavi pomognemo, a tako pomažemo zapravo najviše samima sebi. Naš najljepši cvijet, naš najljepši.
srce ispunjeno Bogom postaje podlogom i temeljem za radosno širenje ruku prema drugima. A upravo je smisao Božića da ruke uzdignute Bogu postanu ruke radosno otvorene prema čovjeku. Tek tako postaje moguć zagrljaj između čovjeka i Boga, te čovjeka s bratom čovjekom. U tom zagrljaju ostvaruje se i Božić. A to je i ono što iz dana u dan čini međugorski župnik fra Marinko Šakota. Čitav svemir je govor o Božjoj ljubavi. O Božjoj ljubavi koja se raskošno razdaje. Sve je besplatni dar Božji. Počevši od milijardi galaksija, planeta, zvijezda, sunca koje sja, nevidljivog zraka, kiše koja natapa zemlju, ptice u zraku i malenog cvijeta. Tek u zahvaljivanju čovjek može otkriti besplatnu Božju ljubav. A kad je otkrije, u njemu se probudi čuđenje. Otvore mu se oči i zastane dah pred čudesnošću Božjeg stvaranja. Posebno se to odnosi na Božić, kada je Bog ne nešto od sebe, nego sebe samoga darovao nama ljudima. Božić, to uzvišeno tajstvo, prilika je da poput pastira i mudrih ljudi s istoka i mi zanijemimo pred tajstvom Božijeg sebe darivanja čovjeku. Dok u obiteljskom domu ili u župnoj zajednici gledamo u jaslice i pjevamo božićne pjesme, neka se u našim srcima rodi zahvalnost, čuđenje i divljenje zbog velikog tajstva. Da je veliki Bog iz ljubavi prema nama ljudima postao maleno dijete. Svim župljanima župe Međugorje, svim hodočasnicima diljem svijeta, kao i svim ljudima dobre volje, čestit Božić. Kad se Isus ditić u Betlem porodi, mnoga se znamenja na istoku vidi. Tri su kralja prišli Bogu, veselimo se, Isu Krstu Gospodinu poklonimo se. Tri su kralja prišli Bogu, veselimo se, Isu Krstu Gospodinu poklonimo se. Gašpar i Markijal, Baltazar mogući, konje odsedlaše, pođoše jašući. Tri su kralja prišli Bogu, veselimo se, Isu Krstu Gospodinu poklonimo se. Tri su kralja prišli Bogu, veselimo se, Isu Krstu Gospodinu poklonimo se. Da prisvitla zvizda, da nam da znamenje i objavi svitu Isusa rođenje. Da prisvitla zvizda, da nam da znamenje i objavi svitu Isusa rođenje. Tri su kralja prišli Bogu, veselimo se, Isu Krstu Gospodinu poklonimo se. Tri su kralja prišli Bogu, veselimo se, Isu Krstu Gospodinu poklonimo se. Tri su kralja prišli Bogu, veselimo se, Isu Krstu Gospodinu poklonimo se. Thank you.
Tajna Božića je dijete koje dolazi i majka koja ga prima s ljubavlju. A sve se to može doživjeti samo ako se moli. A to znači ako se druguje u molitvi i s djetetom i s majkom. Tko se odluči za ljubav, on će živjeti Božić. A tko bi ostao u svojoj mržnji, nepraštanju, on Božić neće moći doživjeti. Doživljaj Božića uvjetovan je ljubavlju prema Bogu i prema bližnjemu. I on se hrani božanskom hranom koja se dobiva u molitvi. Božić koji se hrani božanskom ljubavlju, dobiven kroz molitvu, postaje trajno stanje u čovjekovu srcu.
Rođenje Isusa,
Koliko će dugo ostati Božić s nama? Božić kao mir, pomirenje, praštanje, zajedništvo, radost, put, istina, život. Svi želimo da Božić u nama ne samo ostane, nego i naraste, razvije se i učvrsti. Tko god tako radi, on je u neprestanoj pripremi za Božić i u neprestanom Božiću, dok jednoga dana ne prijeđe u vječni Božić, sretnu vječnost u kojoj vlada ljubav i po ljubavi vječna radost. Marija želi da Božić bude među nama trajno. Trajnost mu se osigurava ljubavlju jednih prema drugima, i to svakodnevno. To nije neostvarivo. Treba otkriti Božju ljubav, odnosno Boga moliti da nam svoju ljubav otkrije. Božić je otkrivena ljubav Božja u djetetu Isusu. U njemu se ona najlakše prepoznaje i za nju se čovjekovo srce lako odlučuje. Svjetlo, stajnja svjetlo.
Željeli smo jedni drugima toliko dobra i mira za novo vrijeme. No uvijek ostaje pitanje. Što će se ostvariti od onoga što smo jedni drugima zaželjeli? Jedno je sigurno. Već se nešto dobro dogodilo time što smo za božićnih i novogodišnjih blagdana željeli toliko dobra. Željeti dobro već je silno dobro. Željeti mir već je nešto vrlo dobro, jer svatko komu smo željeli dobro, makar se nakratko osjetio bolje, vratila mu se nada, došlo je pravo raspoloženje. Koliko je važno već i željeti dobro, čestitati, osjetili su oni kojih se možda netko nije sjetio, a oni očekivali da im se javi i zaželi dobro. O Božiću smo razmišljali uz misli fra Slavka Barbarića. Nadam se, dragi gledatelji, da ste uz ovaj Božić u Međugorju i vi osjetili radost i mir na koje nas poziva naša nebeska majka, kraljica mira. Srdačno vas sve pozdravljamo iz Međugorja i radujte se, jer narodi nam se kralj nebeski. Najveći božićni trobroj Večernjeg lista, čak 236 stranica vrhunskog sadržaja, savjeta i zabave, očekuje vas u paketu Večernjeg lista, ordinacije, ekrana i enigmatike. Plus, u svakom paketu dar, dezinfekcijski gel za ruke Lab Pro. Provedite radostan Božić u svoje bližnje i raskošni paket Večernjeg lista. Ojačajte svoj imunitet snagom ljekovitog bilja. Macerat slatkog pelina i hladno prešano ulje crnog kima imaju antivirusno i antibakterijsko djelovanje, a djeluju i protiv alergija. Za dodatne savjete o fitoterapiji tu je centar FitZona u Zagrebu. Sve informacije pronađite na stranici matičnjak.hr.
Svaki put kada pružite vašu Visa karticu sa srcem, pomažete onima kojima je pomoć najpotrebnija. Za svaku vašu kupnju PBZ Grupa će donirati 1 kunu za projekt Činim dobro svaki dan. Uz Visa karticu sa srcem, vi doista činite dobro svaki dan.